Dana 11. i 12. studenog održana je u hotelu Sheraton druga konferencija voditelja projekata u organizaciji PMI Ogranak Zagreb Hrvatska. Pokrovitelj konferencije je Ministarstvo gospodarstva, rada i poduzetništva, a njihova predstavnica, gospođa Ana Vincent-Žepić, otvorila je konferenciju te najavila kako njezino ministarstvo drži da su voditelji projekata iznimno bitni u realizaciji svih ključnih i velikih projekata za Hrvatsku. Na najznačajnijem skupu voditelja projekata u državi sudjelovalo je više od 200 sudionika. Svi oni imali su priliku čuti vrhunska predavanja i prezentacije, sudjelovati u seminarima i diskusijama, razmijeniti iskustva s kolegama iz drugih država i tvrtki. Za razliku od prošle godine, ovogodišnja konferencija trajala je 2 dana. Prvi dan održala se radionica o upravljanju promjenama Petera de Jegera, te nakon toga vrlo zanimljiv okrugli stol na temu važnost upravljanja projektima u procesima ulaska u Europsku uniju. Sudionici okruglog stola bili su dr. Mate Granić, bivši ministar vanjskih poslova Republike Hrvatske, dr. Petar Đukan, predsjednik nadzornog odbora Instituta građevinarstva Hrvatske, gospodin Alojzije Jukić, direktor HPA Hrvatska, gospođa Vanessa Šuc, direktorica Microsofta Hrvatska, gospodin Ivan Vidaković, glavni direktor IBM-a Hrvatska, te dr. Đuro Njavro, dekan Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta. Drugi dan protekao je u predavanju vrhunskih predavača, domaćih te stranih. Svrha konferencije je promocija struke voditelja projekata i njezine važnosti u današnjem gospodarstvu i funkcijama državne uprave i javnih ustanova također. Na konferenciji su predavali vodeći inozemni i domaći stručnjaci na tom području. Voditeljica cijele konferencije bila je uzorita voditeljica Hrvatske radiotelevizije, gospođa Helga Vlahović-Brnović.